Pao je mrak, prohladno je. Dobar tajming i dobar trenutak da budete uz program Za jedan televizije ili neke druge televizije gde nas gledate diljem Lijepe naše. Dobar večer, dobrodošli u Nado koncept liječenja, emisiju o zdravlju. Idućih 55 minuta smo s vama. Pripremite vaš telefon negdje i možete se putem telefona uključiti u program. Zašto? Zato što ćete dobiti jedan besplatni pregled i jedan besplatni tretman u Nado centru. Umijem reći malo li ova krizna vremena, dobro ste došli, uključite se u program i još jednu zamolbu imam za vas odmah na početku današnje emisije. Ukoliko želite liječnike u studiju pitati kako vam se može pomoći, molimo vas lijepa da pripremite vašu dokumentaciju, zdravstvenu dokumentaciju, jer će razgovor s vama ići puno brže i bit će puno jednostavniji. Ukoliko nemate zdravstvenu dokumentaciju, možda je dobro da dođete do Nado centra po prvo, drugo mišljenje, da porazgovarate s liječnicima i vidite može li vam se pomoći. Vjerujem da može kad je u pitanju Nado centar. Kad smo kod brojeva telefona, molim režiju ovoga trenutka ako možemo na ekranu pogledati brojeve telefona. Brojevi telefona su 01668 1668 i 01668 1666. Dva gospodina vidite u studiju. Pokraj mene sjedi primarius Miroslav Uljan. Dobar vam večer, dobrodošli. Dobar večer. Dobro vas našao. Kako ste? Ma, da vam iskreno velim, ne znam kako sam. Danas nisam gledao vremensku prognozu i ne znam kako sam. Ako velim meteorološki, onda turbulentno. A ako velim ko ja, moj prijatelj, onda sam moderato kontabile, dakle smireno. Ja sam između smirenog i uzbuđeno. Prije bih rekao da ste smireni, budući da djelujete dobro na vaše pacijente, ali djelujete i na gledatelje i gledateljice. To ćemo vrlo brzo i vidjeti u emisiji u idućih 55 minuta. Pozdravljam i doktora Mihovila Pintarića. Gospodine Pintarić, dobar večer. Dobar večer. Osim toga što ste odličan kuhar, osim toga što ste vrsni zabavljač. Hvala lijepo. I dobar ste liječnik, odličan ste liječnik. Ima li Hvala posla? Lijepo. Ima li posla u Nado centru? Pa ima. Bilo bi bolje da ima više. Bilo bi bolje da ima više. Bilo bi. Dobro, bit će posla, ali bih ja više volio da su naši gledatelji i gledateljice zdravi. To je on najbitnije, ali tako? Nemojte me baksuzirati. Od čak ćemo mi živjeti. Rekao sam da gospodin Pintarić ima smisla za humor. Nedostaje nam u studiju gospodin Bernard Nikšić Nado, ravnatelj Nado centra. Nedostaje samo iz jednog razloga, jer je vrijeme netom prije emisije bio na sprovodu i u znak sjećanja pogledat ćemo kratak ulomak o preminulom branitelju, prijatelju gospodina Bernarda Nikšića Nada. Idemo do kraja. Do kraja. Svaku stopu hrvatske zemlje ćemo osloboditi. Svaku. Vidjeli smo kratki ulovak. Idemo dalje s emisijom. Dobrodošlica još jednom Nado koncept liječenja. Pozdravljam još jednom u studiju Miroslava Buljana i Mihovila Pintarića. Danas ćemo razgovarati, gospodo, o čemu? Primarius Buljan, o čemu? Pa danas smo pripremili, recimo, neku tematsku emisiju o kuku i o liječenju bolesti kuka. Uh-huh. Ima se puno o tome govoriti? Ima se jako puno o tome govoriti. To je velika problematika. Kuka je najveći zglob u ljudskom tijelu i podnosi najveću težinu. Uh-huh. Građen je u obliku kugle, jer kugla simetrično prenaša sile na cijelu svoju površinu. Uh-huh. A on nam nosi, kad stojimo na dvije noge, polovicu tjelesne težine. A kad smo samo na jednoj nozi, onda je rezultanta mišićnih sila 4 puta tjelesna, odnosno 3 puta tjelesna težina na toj nozi da bi održali ravnotežu, da ne bi pali na stranu odignute noge. I zato je on podložan mnogim deformacijama. Jer ako se sjetite da mi ne samo hodamo, nego da i trčimo, pa sportaši iskaču, kolika su to velika, čak i 10-struka opterećenja na sam zglob kuka. Koliko često ljudi oboljevaju? Koliko često ljudi imaju problema s kukom? Često. Često? I to od rane mladosti do starosti. I se može spriječiti?
Neke se stvari mogu spriječiti režimom i načinom života, održavanjem tjelesne težine, raznim rasteretnim, rekli bi, vježbama, plivanjem, vožnjom, biciklom, u starosti rasteretnim hodom, što mnogi ne žele, sa štapom u kontraruci. Dakle, boli me desni kuk, štap držim u lijevoj ruci. I obrnuto, boli me lijevi kuk, štap u ovoj ruci. Danas se svi stide štapa, pa nek nose bar šestinski kišobran, ako im je to povoljno. Vjerujem da će gledateljice i gledatelji imati dosta pitanja, dok ne uključimo nekog u program i dok vi ne počnete govoriti detaljnije o svemu. Idemo kratko pogledati jedan uvodni prilog, baš o ovom o čemu je govorio primarius. Pogledajmo. Kada stojimo na dvije noge, onda je opterećenje na oba dva kuka simetrično i jednako. Međutim, kad stanemo na jednu nogu, onda se radi rasporeda mišićnih sila koji moraju zadržati ravnotežu da ne bi pali na stranu noge koja je u zraku, povećavaju tri puta tjelesna težina pojedinca. To je jedan veliki pritisak. Ako prema tome pridodamo trčanje, skakanje, različite športske aktivnosti, onda znači pod kojim je opterećenjem kuk. Upravo zbog tog opterećenja, kuk je najveći zglob ljudskom tijelu. Omogućava nam kretanje i prenos težine. I zato je on građen od dvije kosti, koji svaki manje više zglob. Jedna kost je proksimalni dio, gornji dio bedrene kosti. Drugo je zdjelična kost koja ima, dakle, konkavno zglobno tijelo. Ovo konveksno zglobno tijelo od bedrene kosti građeno je poput kugle. Zašto? Kugla je geometrijsko tijelo koja podnosi veliki pritisak i taj pritisak ravnomjerno raspoređuje na cijelu svoju površinu. Zato se oni batiskafi podmorski građeni u obliku kugle, podmornice u obliku izduženog valjka, jel da podnose tu težinu tijela. A zglobna ova, konkavno zglobno tijelo, ovo se veli sad zdjelična kost, velimo kod odrasli. Međutim, ta kost nije zdjelična kost uvijek ista. Ona se tijekom razvoja sastoji od tri kosti. To su ova crijevna kost, onda imamo stidnu kost i imamo sjednu kost. Ovo je kvrga na kojoj mi sjedimo. One tijekom odrastanja zarastu i stvaraju tu zdjeličnu kost koja stvara ovo udubljeno zglobno tijelo za zglob kuka. Ono se i u životu zove acetabulum. I jedno i drugo zglobno tijelo obloženo je sa hrskavicom koji svi zglobovi. To nam je takozvana zglobna ili hijalina hrskavica koja se nalazi u svim zglobovima, a nalazi se i u dijelu respiratornog trakta i u uhu. Ovo je normalna hrskavica koja podnosi velika opterećenja. Kada dolazi do oštećenja hrskavice, imamo nekoliko stadija. Evo ovo je gdje je hrskavica djelomično oštećena, imamo ovaj stadij gdje je već prilično oštećena i imamo ovaj stadij gdje uopće nema hrskavice. U ovom stadiju, dakle s malim oštećenjem, pa djelomično i u ovom stadiju mogu se davati one takozvane injekcije viskosuplementacije, odnosno injekcije hialuronske kiseline, koja bi trebala nju i normalno izlučuje zglobna čahura, koja bi trebala smanjiti bolove, koja bi trebala smanjiti upalnu reakciju i ojačati samu hrskavicu. Ali to ima smisla kod ovog stanja hrskavice, gdje se ona ima kuda ugraditi. Kod ovoga već malo djeluje, malo ne djeluje, a kod ovoga zaista nema smisla davati nikakve injekcije, bilo u kuk, bilo u koljeno, bilo koji zglob, jer to su samo komercijalno profitne akcije koje ne mogu dovesti do uspjeha. Kad su ta oštećenja površine hrskavice do 1 cm, onda ima smisla raditi ovakve takozvane pokrovne proteze koje samo zamijene, i to je jedini način liječenja, ostalo su sve bajke, koje zamijene tu površinu samoga zgloba i omogućavaju klizanje jednog zglobnog tijela po drugome. Vrijeme je pokazalo da samo zamjena donjeg dijela, dakle ove glave, izaziva veliko trenje u acetabulumu i izaziva bolove u acetabulumu, pa se sada ugrađuju i acetabularni dijelovi proteze koji vam izgledaju ovako. To se radi kod svih proteza, a sad i kod ovih pokrovnih proteza malih, gdje vidimo nekoliko načina
učvršćenja tih proteza acetabularnih u sam acetabulu. Dolje vidite dve vrste proteza, jednu koničnu i jednu sferičnu. Jel? Sad se više ugrađuju ove sferične koje imaju na sebi navoje. Oni se u kost učvrste o velikim ključevima, gedorama, jednostavno rečeno, zašarafe se u kost i tako se stabiliziraju. Drugi način je fiksacije ovaj, gdje se vijci prolaze kroz protezu pa je čvršćuju kost. I treći način je ovaj, takozvani press fit način, gdje vi zakucate protezu, dio proteze u acetabulum, on je elastičan. Pod pritiskom on se suzi i kad vi maknete pritisak, on se raširi i učvrsti se u kost. Kad je oštećenje hrskavice većeg opsega, kao što je ovdje prikazano, da je oštećena hrskavica i na glavi femura, da je oštećena i hrskavica u samom acetabulumu, onda ne dolaze u obzir ovakve djelomične proteze, nego se u kut implantiraju takozvane totalne proteze. To schematski izgleda ovako. Dakle, presječe se vrat bedrene kosti, u bedrenu kost ubaci se femoralni dio proteze, a u acetabulum se fiksira bilo koštanim ljepilom, bilo na jedna ona četiri načina koje smo prikazali, jel? Acetabulum je dio proteze. Proteze su danas tako sofisticirane da za grešku operacijskom zahvatu ne može biti kriva proteza. Jel? Može biti kriv materijal koji vama ne odgovara, može biti kriv operativna tehnika. Da se najčešće inficiraju takozvane proteze od prenapregnutog čelika, nešto manje od legura, kroma, molibdena i kositra, a najmanje od titana. Međutim, titan je jako skup materijal i njega se baš ne ugrađuje svakodnevno. Iako su se nekad ugrađivale, ma nisu ugrađivale, nego su se dizajnirale proteze od srebra i od zlata. A ko će vama danas ugraditi kilu zlata u kuk da vi igrate tenis, pa ovo to napravili. I naši bolesnici koji dolaze, manje više, svi se krivo drže. Da li se krivo drže zbog kralježnice koja ih onda nauče na jednu stranu ili se krivo drže zbog bolnog kuka. To se relativno lagano vidi. Ja već pogledam bolesnika dok ga vodim od naše recepcije u ambulantu, gledam kako hoda, kud se naginja i već sam orijentiran da li se radi o kuku ili o koljenu. Nama dolaze prije operacije bolesnici i postavljamo indikaciju to je za operaciju ili je to za naše liječenje bolne sindroma kralježnice, našim postupcima distrakcije ili vetroblifting. Nado koncept liječenja, emisija o zdravlju, 6681 668 6681 666, brojevi telefona, od ovoga trenutka možete zvati, pitati, dobivate jedan besplatni pregled, jedan besplatni tretman u Nado centru. Ako ste se kasnije uključili, danas razgovaram s primarijusom Buljanom i s doktorom Pintarićem, razgovaramo za početak o problemima kuka. Primarijus Buljan. Vidjeli smo tu dosta stvari, nešto ćemo ponoviti, nešto ćemo još dodati. Ono što sam vas pitao dok je prilog išao, pitao sam za hrskavicu. Od čega oboljeva hrskavica? Pa, hrskavica prvo oboljeva od preopterećenja. Uh-huh. Dakle, kada su sile koje izvana djeluju na hrskavicu jače od bioloških snaga hrskavice, uh-huh, ona jednostavno puca. Jedan njezin sastav kolagena vlakna puknu i ostaje proteoglikan, koji je sastavni dio hrskavice, koje na sebe navlači vodu kao spužva. I taj proces je nezaustavljiv. Hrskavica omekšava i ljuska se podliježe degeneraciji. Drugi uzrok su snažne akutne traume, prometne nesreće, prijelomi, zatim dolaze upale. Najgora je upala reumatoidni artritis, koji oslobađa jednu tvar, stromelizin, koja razara hrskavicu. Taj proces razaranja hrskavice mi ne možemo zaustaviti. Možemo ga određenim načinom života, koji sam ranije spomenuo, malo usporiti, ali on stalno napreduje. I najčešće su oboljenja hrskavice takozvane degenerativna stanja, koja počinju već nakon 40. godine života.
hrskavica, kao i cijelo tijelo, iz nama još uvijek nepoznati genetski, hormonalni, metabolički faktora počinje odumirati, počinje se stanjivati i dolazi do struganja jedne kosti po drugoj, što izaziva jaku bol. Sama hrskavica ne boli. Ona nema živaca, ona nema krvnih žila, ali kost ispod nje je opskrbljena i žilama i krvnim žilama i ona izaziva te smetnje. Pitao sam vas, je li moguće unosom nekakvih lijekova oštetiti hrskavicu? Pa lijekovi koji se daju recimo osobito kod transplantacije organa. Nekada je to bilo često kod transplantacije bubrega, gdje su davali kortizonski preparati koji oštećuju mikrocirkulaciju i dovode do takozvane aseptičke nekroze glave femura. Glava jednostavno propada. Ovaj dio glave se jednostavno uruši. Jel? I nastane slično kao na onoj schemi koju sam pokazao, jedno oštećenje hrskavice, jel? Koja nema onda više injekcija, nema više prehrane, nema više očuvanja težine tijela, nego se u cilju sprečavanja bolova, a mi smo centar koji eto, smanjuje bolove koliko se god može u ljudskom tijelu, mora izvršiti operacijski zahvat. Sad prije proteze postoješ zahvati koji se mogu lomiti kost u raznim položajima pa se onaj neoštećeni dio hrskavice stavlja pod kut, a to se radi kod mlađih bolesnika. Prije nego što dam riječ doktoru Pintariću, nekoga ćemo uključiti. Dobar večer. Halo? Je li gledateljica bila dovoljno strpljiva? Dobar večer. Halo? Gospođo, tu ste u programu, ste, izvolite. Slušamo vas. Pitajte. Jesam ja u programu. Je, gospođo, u programu ste, pitajte. Ovako, imam problema sa kralježnicom. Da vam pročitam nalaz, to najbolje, jel da? Da, da, samo budite kratki, molim vas lijepo. Na seriji kostanom prozoru TH9L2 kralješka vidi se impresija gornje pokrovne plohe TH12. Kralješka s angulacijom koja odgovara kompresivnoj frakturi torakalnog 12. kralješka. I stuplja po genantu. Također je uz istu vidljiva šmorlova hernija. Sad dobro, ovo drugo nije ni bitno. Dobro. A imam inače bolove na desnoj strani u predjelu bubrega. To je stalno kao da je nož zaboden tu, takva bol. Uh-huh. Idemo čuti što kaže primarius Buljan. Recite, primarius. Ovo što je gospođa opisala, to riči zaista na kompresivni prijelom 12. torakalnog kralješka. Uh-huh. Drugo što je opisala, takozvanu šmorlovu herniju, da bi gledateljima objasnio, to se ovaj disk koji se nalazi između dva kralješka utištkuje u tijelo kralješka. Uh-huh. Znači da je sama struktura kosti dosta slaba i vjerovatno se radi zbog dobi i o osteoporozi. Bolovi s desne strane oko bubrega, oni mogu biti ne bolest bubrega, nego bolest uzrokovani su oštećenjem ove kralježnice. Kako možemo pomoći? Možemo kod kompresivnih prijeloma treba nositi jednu ortozu, takozvanu Dževetovu ortozu, koja vas ispravlja. Podupre vas u leđa, podupre vas ovdje i napred kroz dijelice da se držite ravno, da se onaj uklinjeni kralježak kompenzira. I kad je prilom zarastao, prije toga ne, možemo ići na pokušaj distrakcije kralježnice da oslobodimo živčane strukture od pritiska, jer se obično kod toga dolazi i do suženja stenoze kanala koji ide kralježnici. Jasno. Želim dati riječ doktoru Pintariću, ali kažu mi iz režije da još nekog imamo pokraj telefona. Idemo uključiti jednog gledatelja. Halo, dobar večer. Halo. Dobar večer. Poštovanje, gospodine, u programu ste, izvolite. Ja bih vas sve pomolio, imam dijagnosticirano oštećenje hrskavice na kuku. Rečeno mi je od pregleda prije 10 godina da pričekam starosnu dob 65-67 godina i da se tada pokrene postupak zamjene dijelova oštećenih. Ja sam u postupku sada pretraga jer imam srčane probleme i da li se može doći kod vas na pregled i na dogovor da vidim kako je i koji postupak i šta bi ja trebao. Jer ja sad imam već gotovo neizdržive bolove, a uzrokovano je teškim padom oštećenja.
uključenje. Već uključenjem u program, poštovani gospodine, dobili ste preglednu nadu centru, a onda jedan tretman. Idemo samo kratko čuti. Onaj prvi savjet da malo pričekate sa operacijom, evo izdržali se 10 godina, bio je odličan. Jer u toj fazi, dakle onda ste imali malo preko 50 godina, svašta se još može pokušati raditi, ali sada dolazi u obzir samo zamjena kuka, takozvana aloartroplastika. Dakle, ubacivamo umjetni kuk protezu. Možete doći kad god želite u naš centar. Ja ću vam dati sve savjete kome da se javite, šta treba raditi, u kom vremenskom intervalu. Ali je zaista potrebno prije operacije izvršiti jednu kardiološku temeljitu obradu. Jasno. Već kad se javite ovdje u studio i kad ostavite vaše podatke u režiji, nemojte zaboraviti broj telefona NADO centra. Taj broj je 0800-222-333. Broj koji upravo vidite na ekranu. Potrebno je da i pokrit toga što ste se javili ovdje u program, samo okrenete ili nazovete ovaj broj telefona kako bi rezervirali vaš dolazak u NADO centar. Nikako dati riječ gospodinu Pintariću, još jedno kratko uključenje i onda doista želim porazgovarati s doktorom Pintarićem. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite, gospođo, kako ste? Pozdrav vama i vašim gostima. Evo, ja sam neki svoj zaključak izvadila iz ove moje dijagnoze koju imam ovako. EMNG nogu pokazuje znakove kronične obostrane umjerene L4 i teže do teško lijevo L5 i S1 radikularne lezije sada neurografski kompenzirane. I još bih dodala ovo simetrični GMS, stopalo simetrično obostrano hipotrofija ekstenzora prstiju. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Što se dade zaključiti iz ovog što je gospođa pročitala? Gospođa je pročitala elektromiografski nalaz, elektroneuromiografski nalaz koji nam pokazuje da li je oštećenje živaca ili oštećenje mišića. Uh-huh. Njen nalaz upućuje da se radi o oštećenju živaca. I to na razini donjeg dijela kralježnice gdje se radi, kad su na nekoliko mjesta takva oštećenja, radi se o suženju spinalnog kanala, jel? A ove... To upravo i atrofije mišića govore kod toga da je oštećenje kronično, da dugo traje i zato je došlo do hipotrofije mišića. Te korijenove, spinalne korijenove, živčane korijenove treba osloboditi. Uh-huh. Ako mi ćemo pokušati osloboditi konzervativnim putem, što velim, 80% slučajeva uspijeva bez operacije, a operacija to je ono zadnje. A bolesnica može sama sebe istestirati, neka se nakašlje i ako je zaboli, onda je baš pritisak od diskusa, onda je gotovo za operaciju, a ako je ne zaboli, onda je za jedan konzervativni tretman. Poruka gledateljici, odmah zakašljite pa ćete vidjeti o čemu se radi. Prije doktore Pintariću, nisam vas zaboravio. Kad već smo u NADO centru, ako već sumnjamo na to da nas boli kuk, primjerice, ja mogu doći do vas ili netko od gledateljice gledatelja i potražiti pomoć na Oberonu. Može li Oberon otkriti probleme s kukom? I što može. Je zapravo Oberon? Čujte, Oberon je elektronički sustav za dijagnosticiranje bolesti. Dakle, moj dio posla u NADO centru jeste dijagnostika. Precizna, diferencijalna dijagnostika. Nije uvijek lako razlučiti da li se radi o oštećenju kičme, da li se radi o oštećenju živca uzrokovanom nekim drugim problemom ili o nečem desetom. Oberon, dakle, je stroj za dijagnosticiranje. Ako se sjetimo da je danas samo banalna specijalistička dijagnostika, jel, u jednoj ambulanti čeka se po dva i više mjeseci, Oberon je recimo stroj koji u pola sata do sat daje informacije koje se inače trebaju prikupljati iz 20 specijalističkih ambulanti, što traje oko 2 godine. Pa vi sad zaključujte. Da. Oberon bi zapravo bio, da pojasnimo gledateljicama i gledateljima, ne doslovce, nemojte doslovce shvaćati, a zapravo je bila neka vrst magnetne rezonancije. Oberon jeste neka vrst magnetne rezonancije, samo vrlo uproštene. Ja ne mogu ići u tako precizne nalaze kako mogu strojevi kojima raspolažu velike bolnice, ali mogu savršeno dovoljno za
orijentaciju. Dakle, vi možete, ja mogu doći kod vas, napraviti pretragu, ne znam, reći da imam bol u nozi, vi možete putem Oberona dijagnosticirati točno otkud dolazi bol i na što sumnjate. Da, i to s točnošću 95%. A otprilike 90%, 85-90%. Da. Onda ja s tim nalazima, ako već ne vjerujem vama, a rijetko ko vam ne vjeruje, mogu otići kod svog liječnika. Naravno, i tražiti pretragu. Vi trebate ići kod svog liječnika, dakle ja niti isključujem, niti zamjenjujem bilo koga, ja samo sugeriram kolegi kako da racionalnije vodi svog pacijenta kroz sustav. Dobro. Da pojasnimo još jednom, Oberon je vrlo jednostavna spravčica. Sprava, ajmo to tako reći, sjednete, uhvatite dvije elektrode. Jesam li u pravu? Da, jeste. Uhvatim dvije elektrode, vi mi prikopčite nekoliko... Ništa ne prikopčam, vi samo stavite na uši jedan uređaj koji liči na slušalice, radi se o jednom magnetoinduktoru. I uzmete u ruke dvije elektrode i to je cijela priča. I čekam 20 minuta. Jednoga trenutka se pojavi pa, moje tijelo na ekranu. Ni toliko, čujte. Bira se program snimanja, ovisno o tome na što se čovjek žali. Snimanje traje tako prosječno 10 minuta, a sve ostalo je razgovor i analiza. Jasno. Još malo pojašnjenja. Pojavi se na ekranu vaše tijelo. Tog trenutka Oberon prikazuje stanje vašeg tijela u različitim bojama. Ako ne govorim dobro, doktore Pintariću, ispravljajte me. Ako se kojim slučajem pojavi neka od tamnih boja, recimo tamno plava ili crna, onda znači da je problem veći. Da, a ako se pojavi neka svjetlija boja, znači da je problem nešto manji. Ovo sam vrlo uprošteno govorio. Samo vi, da gospod Dalibore, točno kažete, međutim, nije to bitno. Te boje služe uglavnom za orijentaciju meni. One označavaju rang vjerojatnosti da pojava postoji. Pacijenti se hvataju za boje jer im je to najpristupačnije. Međutim, ono što je važno, to je razgovor između liječnika i pacijenta. Ne dijagnosticira stroj, ni na koji način. Stroj daje informacije meni, a ja dajem informacije pacijentu. Dobro. To je moja odgovornost i moj posao. Hoćemo privatizirati 20 sekundi. Vi i ja. Naravno. Privatizirat ćemo 20 sekundi tako što ću reći da sam bio na Oberonu. Zato vam i objašnjam kako sve to izgleda. I pronašli ste mi čir na 12 hercu. Na 12 hercu ste mi pronašli čir. A malo li je kad radite ovaj posao. Nadam se i da sam vam pomogao. Da, jeste. Kad smo već kod pronalaženja bolesti, vi možete dati odmah i homeopatski lijek. Upravo tako. Dakle, uz dijagnozu ja imam i terapiju. Dakle, ovo je sasma novi jedan pristup. Pristup sasma drukčiji od konvencionalnog, gdje ja osim brze dijagnostike i vrlo precizne dijagnostike mogu ponuditi čovjeku i terapiju. Terapija je takozvana biorezonantna terapija. Dakle, bolest dijagnosticirana na temelju promjene elektromagnetne slike organizma. Oprostite. Pomalo, sve će biti u redu. Može se i liječnici liječiti... mogu biti pomalo bolesni, ili tako? Da. Lijekom, homeopatskim pripravkom. Dobro. Vidjet ćemo nešto kasnije u emisiji, kroz jedno 15 minuta, mali film ovo o čemu smo govorili. Ovoga trenutka uključujemo netko ko je strpljivo čekao pokraj telefona. Dobar večer. Dobar večer. Poštovanje, gospođo. Zbilja jako dugo čekam. Samo da bi pozdravila doktora Buljana i zahvalila mu se što mi je tako nježno dao blokadu u korijenu. Ništa drugo. Isplatilo hvala se... još jedan po doktore Buljane. Hvala vama na uključenju, isplatilo se čekati. I još jedno uključenje, doktor, je li sve u redu? Je. Idemo još neko pozvati. Halo, dobra večer. Halo, gospođo. Gospođo. Idemo sad od početka, sad ste u programu. Recite. A tako. Imam problema sa kralježnicama. Prema ranijim nalazima i slikama pronađeno mi je fiskov vakum u zdjelice. A onda imam napisane primjedbe na L5, C5, C6, C7, L1, L2, L4, S1, S2, S3. Pretpostavljam da bi mi trebalo staviti na Oberon, jer sam to slušala i gledala tokom emisije vaših. Dobro,
Dobro. Hvala vam na uključenju. Isplatilo se čekati i vama jer ste dobili jedan besplatni pregled i tretman u NADO centru. Najbolje je gospođu kad dođe u ordinaciju, već sutra se može javiti, već večeras se u stvari može javiti NADO centru, pa najbolje detaljnije pregledati i znati u čemu se radi. Recite. Večeras trenutno nema nikoga tamo. Neka se gospođa javi sutra. Dobro. Na broj naše centrale. Dobro. Ja ću naravno rado napraviti oberon. Dobro. Ukoliko gospođa to hoće. Međutim, kod nje je indiciran specijalistički pregled, recimo kod primarijusa Buljana. Dobro. Jer to je njegova oblast rada. Gospođa nije precizno odredila nadležnost specijaliste. Dakle, doktor Buljan, to je njegov specijalistički fah. Dobro. Što se tiče Oberona, ja mogu vidjeti ima li ona možda i nekih drugih smetnji i predložiti liječenje na neki drugi način. Ja ću sad predložiti da vidimo kratko svjedočanstva, a vama ću predložiti da popijete čašu vode. Budući da ste se zakašljali malo ređe, dajte svjedočanstva, molim vas. Ja kašljam već. Višegodišnjim bavljenjem pčelarstvom i neprirodnim dizanjem teških nastavaka, koji kada su puni su teški između 40 i 50 kila, kralježnica je stradala. Dakle, kralježci su se ispomicali, i to ne na jednom mjestu, nego na više, i trpio sam neizdrživu bol. Trpio sam neizdrživo boli do mučnine, do toga da su gotovo oči ispadale. Pokušavao sam razne stvari i kod raznih terapija i onda sam se sjetio da sam zapravo čuo za NADO centar prije 10 godina u Osijeku i tražići po internetu našao sam NADO centar Zagreb i odmah sam se tu prijavio. Došao sam na razgovor kod specijalista, ortopeda. I on mi je preporučio 10 terapija dekompresije i tijekom tih terapija sam bio i na elektromagnetnoj rezonanciji koja je pokazala katastrofalnu sliku, dakle hitna operacija da se to zapravo, taj mehanički kvar zapravo mehanički ukloni. To bila bol koja neizdrživa bol. U svakom trenutku, noću, danju, za stolom, to me je toliko bolila da me i žlica bila teška. Dakle, izgubio sam 10 kila u 3 mjeseca. I nakon tih 5, 6, 7, pa pitan je, dečke, koliko pa je? Individualno, mene to nije utješilo. Šta znači individualno? I stvarno je, mislim, to je i vezano i za ozljedu, i za poremećaj. I evo, meni je trebalo 11 puta da osjetim zapravo prvo poboljšanje. I onda iz tretmana u tretman sve bolje i bolje. Prvo sam napravio kilometar, pa dva, pa tri, pa evo sad normalno radim i sa svojim pčelama i u svojoj plantaži lješnjaka. I što je najbitnije, mogu sjediti. Dakle, ja vodim jedan web blog pčelarski gdje je potrebno puno vremena potrošiti za kompjuterom da se napiše i mali stručni članak. Dakle, zapustio sam i to. 4 mjeseca nisam na blogu ništa radio jer jednostavno nisam bio u stanju 10-15 minuta sjediti za stolom. Evo, danas sam već sjedio 4-5 sati i polagano se vraćam u formu. Što je mene osobno se dojelo, onaj stručni tim, liječnički, ajmo reći profesorski, je izvrstan. Ja sam imao sreću da je tu bio i ovaj profesor Buljat koji me je prije 12 godina operirao gornji dio kralježnice, vrlo uspješno, tako da sam sa punim povjerenjem zapravo odradio svih ovih 20 i koliko uspješnih tretmana.
Nado centar za život bez boli. Ako odete na web stranicu www.nado.hr vidjet ćete ondje dosta toga. Možete potražiti ondje savjeta, možete savjet i pomoć potražiti putem brojeva telefona koje vidite na ekranu. 6681668, predbroj 01, 6681666, predbroj 01 također. Primarius Buljan i doktor Pintarić sjede u studiju. Dva uključenja ovoga trenutka. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, gospodine. Dobro večer. Čujemo vas. Alo. Stišajte samo vaš televizijski prijamnik malo, pa će biti komunikacija bolja. Alo, dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Recite. Jesam u studiju. Ma tu ste, dobrodošli. Pitajte. Ja imam pitanje za primarijusa Buljana. Da čujemo. Ja imam problema sa desnim ramenom. Imam dijagnozu impingement subacromialis i rupturu tendinis supraspinati. To su bolovi jako teški, tako da me po 4-5 puta noći budi, ja pored svih vježbi, pa me interesira, ja sam na spisku za operaciju, postoji li mogućnost koju dugo čekam, ne može se doći, postoji li mogućnost kakvog drugog načina ili drugo mišljenje liječenja ovih bolova koji su nepodnošljive. Kažem, najgore je po noći, cijelu noć ne spavam. Jasno. Čućemo odgovor. Idemo s još jednim telefonskim uključenjem. Dobar večer. Dobro večer. Izvolite, gospodine. Evo, jedno kratko pitanje, a molio bih malo duži odgovor ako može. Naime, interesira me što nude kao pomoć za ankilozantni spondilitis. Naime, uz to ima još hrpa drugih dijagnoza, ali ona osnovna je ankilozantni spondilitis ili u prevodu upala kralježnica. Hvala vam na uključenju. Odgovori neće biti predugi, ali dovoljno dugi odgovore ćete dobiti kad dođete u NADO centar. Primarius, oba pitanja su za vas. Ovaj prvi bolesnik koji se javio sa bolovima u ramenu je gotovo tipična slika bolova u ramenu koje nastaju. On je napomenuo i impingement subacromialis, to se hrvatski veli sindrom sudara. Dakle, sudaraju se nadlakšična kost i vrh lopatice, takozvani akromion. Uh-huh. Između toga nalazi se sluzna vreća koja je kod tih pokreta iritirana, ona je otečena, ona je bolna. Zbog tih bolova, pogotovo noću kad se tijelo zagrije, ljudi skaču kroz prozor. O, Bože. Tetiva je manje oštećena. Ako možete izvesti 30 stupnjeva na stranu pomaknuti ruku, onda tetiva nije jako oštećena. Dok vi čekate na operacijski zahvat ili da dođete k nama, stavljajte samo hladne obloge, dakle led, 2-3 puta na dan, a brza terapija odmah se vidi u roku 20 sekundi, takozvana blokada koja se daje u točno određeno mjesto i za 20 sekundi vidimo jesmo na pravom mjestu ili nismo. Uh-huh. To je za prvi odgovor gospodinu. A drugi gospodin s ankilozantnim spondilitisom, to je tako jedna autoimuna bolest, ubraja se u reumatoide i jako nije. Češće napada muškarce nego žene i hvata zglobove, male zglobove kralježnice, ali i zahvaća i velike zglobove. Osobito i ramena i kukove, izaziva dvostruku kliničku sliku. Jedna je gdje su bolesnici nagnuti prema naprijed i glavom gledaju stalno u pod. Dakle, njima se okoštavaju zglobovi u obliku bambusovog štapa na rengen slici. A druga je slika gdje su uspravljeni, što bi rekli, imaju generalsko držanje, ali se ne mogu stagnuti prema naprijed. Dakle, terapija je rijetko kada operativna, može se raditi, a to zaista mora biti specijalizirana ustanova gdje se rade klinasta osteotomija kralježnice u cilju ispravljanja. Terapija je fizikalna terapija i reumatološka. Kod kukova se rade zamjene umjetnim kukovima. Nadam se da je informacija za početak bilo dovoljno. Kad smo kod informacija, govorili smo vam o Oberonu i govorili smo vam o doktoru Pintariću i njegovom radu s Oberonom. Idemo to pogledati u prilogu da vam predstavimo Oberon. Ja sam doktor Mihovil Pintarić, liječnik. Najveći dio radnog vijeka proveo sam u Osijeku. Radio sam najvećim dijelom hitnu službu, dakle jedno vrijeme sam bio i voditelj Osječke službe hitne pomoći, specijalist sam za zdravstvenu ekologiju,
kad je počeo rat, onda vojna medicina, uključujući organizaciju zdravstvene službe sa vojnog aspekta, dok nisam otišao u mirovinu. Tako da sad sam u mirovini već jedno dulje vrijeme, osjećam se voljnim i sposobnim za rad i suradnik sam u NADO centru. Radim akupunkturu, dakle, edukaciju sam završio u Zagrebu kod profesora Ferkovića, akupunkturu radim već oko 25 godina. U NADO centru kao stručni suradnik ja radim akupunkturu od terapijskih metoda. Akupunktura je metoda izbora, terapijska metoda, dakle jedna metoda izbora, jedna od najboljih terapijskih metoda u liječenju reumatskih oboljenja, u koja velikim dijelom spadaju i oboljenja kralježnice. Naravno, tu su još i povrede koje su vrlo značajne u liječenju kralježnice. Dakle, po mom uvjerenju, a i po dokazima iz prakse, akupunktura je u stvari dio fizikalne medicine i njeno pravo mjesto je u zdravstvenoj ustanovi za fizikalnu medicinu. Ova ustanova to jest i uspjesi su vidljivi. Ja postavljam dijagnozu na temelju normalnog liječničkog znanja koje imam. Jel? Dakle, recimo u reumatologiji kod nas, u našim kulturnim i zdravstvenim uvjetima, nema potrebe za nekim egzotičnim dijagnostičkim metodama. Kinezi naravno to imaju, oni dijagnosticiraju energetsku razinu bolesti. Ali ja najčešće vidim bolest koja se već iskazala u svom materijalnom vidu, dakle u vidu tjelesnih promjena. To je čisto zanatski dio posla, to se prepozna, postoje indikacije i već prema stanju pacijenta ja dajem prednost ovom ili onom izrazu te bolesti. Ako neko ima recimo vrlo jake bolove, onda prije svega idem na smirivanje boli. Međutim, ja akupunkturom mogu stvarno liječiti reumatske bolesti. Drugi dio mog posla u NADO centru je dijagnostika. Bolje rečeno, diferencijalna dijagnostika. Vrlo često je potrebno razlučiti da li je neka bolest ili neka poteškoća koju naš klijent ima posljedica, recimo, reumatske bolesti, nekog drugog tjelesnog oboljenja ili možda neke povrede kralježnice. Dakle, moj posao je da to napravim. To radim uz pomoć jednog elektroničkog dijagnostičkog uređaja, patentiranog u Rusiji, uređaj se zove Oberon. Mogu ući u vrlo sitne detalje, procijeniti recimo zdravstveno stanje svakog pojedinačnog diska između kralježaka ili stanje hrskavice u ovom ili onom zglobu, dakle stupanj oštećenja, mogu prognozirati kako će terapijska metoda koju primjenjujemo djelovati, mogu dopuniti terapiju i homeopatski programiranim lijekom, dakle mogu napraviti jako puno. Moj uređaj zamjenjuje otprilike 20 do 30 specijalističkih pregleda. Zamislite koliko vremena danas u vremenu tih lista čekanja treba dok vi obavite 20 specijalističkih pregleda. Kolege vrlo često ne mogu biti sigurni u svoj nalaz, jer nalazi često ne pokrivaju simptome pacijenta. Nalaz uredan, međutim čovjek ima poteškoće, dakle ne može biti uredan nalaz. Moj uređaj hvata daleko finija promjene, daleko diskretnija oštećenja nego suvremene dijagnostičke metode u standardnoj medicini. To i je njegova uloga. U svijetu se on danas sve više koristi. U Rusiji je to svakodnevna alatka u rukama liječnika opće medicine, u Njemačkoj, u Americi, u Švicarskoj. Mi smo još uvijek u početku.
Dodat ću samo ovomu, Oberon se isplati probati, ako se može ta riječ uporabiti. Ima ga NADU centar. Gdje se nalazi NADU centar ovdje u Zagrebu? Vrlo brzo ćete vidjeti u još jednom prilogu. Doktore Pintariću, htjeli ste nešto dodati? Da, htio bih dodati. Pazite, naš centar je u stalnom razvoju. Mi, osim širenja u prostoru Hrvatske, mi proširujemo kontinuirano znanje naših ljudi i stalno ubacujemo nove metode. Služimo se između ostaloga sa nizom manipulativnih tehnika koje brzo i trenutno otklanjaju bolove. Zadnja koju smo usvojili je takozvana atlas profilaksa. Dakle, mi od nedavno radimo i atlas profilaksu. Ljudi obično znaju šta je to. Dakle, radi se o uravnoteženju napetosti muskulature u predijelu prvog vratnog kralješka, koji tada uravnotežuje cijelu kralježnicu i otklanja mnogobrojne tegobe. Atlas profilaksa ima svoje jasne indikacije. One nisu, naravno da to nije čarobno sredstvo koje rješava sve od zanoktice pa do raka, ali ima svoje indikacijsko područje. Mi ga koristimo kritički i vrlo efikasno. Pa onda ko je zainteresiran, neka nazove, to se radi srijedom za sada, srijedom, i sve ostale detalje ljudi mogu saznati ako nazovu našu recepciju, jel, u Zagrebu. Dogovorio sam se sa primarijusom Buljanom da ćemo postaviti još nekoliko pitanja. Nikako ne stižem od silnih uključenja u program. Prije tih pitanja jedno uključenje, netko je bio strpljiv. Dobra večer. Halo. Poštovanje, gospodine. Doran, poštovanje. Evo, ja se javljam u vezi jednog problema ramena. Pitajte. Ja sam na treningu prilikom izvedbe sklekova s dodatnim opterećenjem ozlijedio lopaticu i prsni mišić. To sam zanemario. Nakon nekog vremena sam primijetio da atrofiraju mišići. Sad mi fali pektoral i svoj prsni mišić, triceps. Kad stavim ruke u vodoravan položaj na bočne strane tijela, to sve, tad počinju bolovi. Iznad i ispod ne bole, prilikom nekog većeg tereta i prilikom bilo kakvog naglijeg pokreta. Znači, uključivanje apsolutne snage skroz nemoguće. I dobio sam od doktora uputnicu za EMNG ekstremiteta, ali ne znam. Znači, latissimus je otišao i prsni mišić i triceps, komplet, sve to više nije moguće izvoditi neke pokrete normalno kao prije. Čak i na podlaktici je otišao dio mišića. Zanima vas kako se može pomoći? Da, naravno. Naravno. Ostavite vaše podatke u režiji ako već niste. Javite se na onaj broj 0800-222-333. Nazovite sutra ujutro, zakažite vaš dolazak u NADU centar i recite da ste se uključili u program. Već ime i prezime vaše biti dostavljeno NADU centru. Primarius Buljan, za vas pitanje. Tegobe bolesnika upućuju na oštećenje živčanih korijenova. Dijelova plexus brachialisa. Zahvaćene su mnogobrojne mišićne grupe. Tu se jedino ne uključuje pectoralis major, koji se hvata, ide s prednje strane i hvata se na prednji dio gornjeg dijela nadlaktične kosti, ali i on može biti posljedica toga. To je česta, recimo, lezija kod hrvača, da čak i pukne taj mišić. Jel? Lopatica vjerovatno odstoji od grudnog koša i vjerovatno se radi o leziji takozvanog nervus accessoriusa, koji inervira mišiće koji drže lopaticu uz kost. Odvojena lopatica od kosti izaziva bolove u ramenu, izaziva bolove duž cijele kralježnice torakalne do zatiljka i stvara bolove na nadlaktici, na hvatištu ovog najjačeg mišića deltoideusa. Dakle, elektroneuromiografija je prva pretraga koju treba učiniti, a tek nakon toga se programira terapija. Rijetko kada su operacijske metode uspješne kod toga, već se više treba bazirati na fizikalnim terapijama, korekciji držanja i svega dalje. Ali to se može tek utvrditi kliničkim pregledom i elektromiografijom. Rekli smo da danas u emisiji razgovaramo o bolesti kuka. Nisam vas stigao pitati, imamo još malo vremena, ali za sam kraj. Recite mi, pre Mariju Zbuljana i gledateljima, od čeg se prave umjetni kukovi? Materijala ima zaista puno.
što mi velimo, ima i organski materijala, ima i anorganski materijala. Čuli smo u prilogu da se može praviti od zlata, ali onda bi bili ja sam to spomenuo da se to radilo. Čak tamo 840. godine napravljen je umjetni zglob, ali to ovdje zglob čeljusti sa drvom. Upotrebljavaju se onda mišići, fascije mišićne, čak dijelovi mokrašnje mjehura, svinja, ili sama zglobna čahura da se odbiju zglobna tijela. Onda se pokušalo sa staklom. Ona prva proteza što smo rekli da je pokrovna, rađena je 24. godine, napravljena od stakla. Mm-hmm. Vidjelo se da taj materijal tijelo ne podnaša. Pa su napravljene vitali, pa akrilit, pa se došlo do prenapregutog željeza koji je se sada se polako napušta jer on je feromagnetičan pa ne dozvoljava primjenu magnetske rezonance. Kasnije su se pokazali i dosta je sklon infekcijama taj materijal. Onda su došle legure, kroma i kobalta, na njih se nadovezao i molitben. To se i danas upotrebljava najčešće za oblikovanje same glavica, proteza. Došao je metali druge generacije, kako ih zovemo. Recimo, to su ti proizvodi svemirskih tehnika. To je korist od svemirskih tehnika. Recimo, titanium je jedan takav materijal koji je najmanje sklon infekcijama od svih materijala. Samo velim, on je jako skup. I danas se rade takozvane modulirajuće proteze. Ako mogu ja dobiti zadnju sliku, molim vas od ovih, gdje se to i vidi, ako kamera može. Uh-huh. Ovaj dio, ako se to može vidjeti na ekranu, radi se o titana. Djelomično i ovaj dio, dok ovaj vrat koji ide prema gore, on se radi od kobalta, kroma, molibdena. Glava bude ili od keramike, a gore acetabulum opet bude metal od velim kroma molitbena i ne kositra. Nego... Primarius Bunjan, često govorite sad o promjeni materijala, često je promjeni materijala kroz povijest. Povijest. Je se može dogoditi primjerice da kroz nekoliko godina netko ugradi taj umjetni kuk, a onda nekakav drugi materijal dođe i kaže se taj je materijal bolji. Što onda? Koji je vijek trajanja ovoga? Kratko i jasno. Uvijek se materijali mijenjaju i tehnika ide naprijed. Radi se uvijek na promjeni dizajna proteze, da odgovara kosti, da prenaša bolje opterećenje i radi se na traženju materijala koji imaju veću čvrstoću i koji su biokompatibilni, znači da su srodni sa organizmom. Ti materijali stalno napreduju i prosječan statistički, ja govorim za našu statistiku, hrvatsku statistiku, otprilike 10 godina traje 96% proteza. 12 godina već 84% proteza. 66% proteza traje 15 godina, a samo 50% proteza traje 18 godina. A što kad prođu te godine? Ponovno? Onda se vidi kakvo je stanje domaćina, dakle čovjeka, kakvo je stanje njegove kosti. I ide se na takozvane reartroplastike, dakle ugrađivanje druge proteze većih dimenzija, jer je vjerovatno tijekom godina došlo do proširenja tog koštanog kanala uslijed takozvane, mi to zovemo, aseptičke upale koja se razvija radi razvoja sitnih malih čestica metala i kosti koji izazivaju upalu. Upala izaziva razređenje kosti i proteza se klima. Onda se ubaci proteza većih dimenzija. Postoje razne vrste revizijskih proteza, tumorske proteze, baš svakake proteze gdje se mogu zamijeniti cijela kost i kuk. 3 minute smo još s vama. Jedno telefonsko uključenje, posljednje u ovoj emisiji, pa ćemo novo uključenje imati za 2 tjedna kada smo ponovno na programu. Dobar večer. Halo. Dobro večer. Budite brzi, na kraju smo emisije. Postavite pitanje. Interesira me jedna stvar. Ugrađenim je totalna endoproteza kuka od titana sa glavom od medicinskog čelika. Da li je moguće pregled, magnetnu rezonancu napraviti sa takvom protezom? Hvala vam na uključenju, kratko je jasno. Sa samim titanskim materijalom da, ali ova glava od prenapregnutog čelika je feromagnetična i ona otežava... Znači, pregled magnetske rezonance. Znači, ne preporuča se. Ne preporuča se. Dobro. Ali se zato preporuča, obećao sam to tijekom emisije, da navratite do NADO centra ili zatražite pomoć u NADO centru. Dobro je imati drugo i treće mišljenje. Takva mišljenja možete dobiti u NADO centru. A gdje? Sad ćete vidjeti. We'll be right back.
Da život može biti bez boli, dokaz je NADO centar. Vidjeli ste gdje možete potražiti pomoć diljem Lijepe naše. Broj telefona za rezervacije 0800-222-333. Imao sam u studiju krasne goste, često kažem i domaćine, budući da su svakih 14 dana ili nešto malo više u studiju, primarius Buljan i dr. Pintarić. Gospodo, s vama je lijepo biti u studiju. S vama je dosta toga naučim od vas. Ali budući da moram još dosta toga naučiti, onda ću vas pozvati za 14 dana ponovno u studio. Može tako? Može. Hvala. Može. Hvala vam lijepo što ste bili s nama. Želim vam zdravlja, duševnog mira, a to želim i vama. Mantra za sam kraj emisije, NADO koncept liječenja. Želim vam dosta zdravlja, dosta duševnog mira. Vidimo se za 14 dana ponovno uživo. Repriza ove emisije u srijedu ujutro oko 9 sati na programu koji upravo gledate. Svako vam dobro želim. Ja sam Dalibor Bosančić. Doviđenja.